Zgrada Pučko-kulturnog učilišta u Zaprešiću teško je stradala u potresu i trenutačno se provodi kompletna obnova, koju u cijelosti iz 23,8 milijuna kuna financira Zagrebačka županija. Uz konstruktivnu obnovu objekta ovdje se pristupa radovima i na sanaciji elektrostrojarskih i radova na instalacijama vodovoda i odvodnje. Radovi su vrlo izazovni jer je kod projektiranja se trebalo što više predvidjeti postojeće stanje objekta za kojeg nemamo ni projektne dokumentacije. Po tim podlogama smo složili projektnu dokumentaciju, započeli radove. Sada kako radovi idu, naravno da otkrivamo neke stvari koje nisu se mogle predvidjeti projektnom dokumentacijom. U hodu sa projektantima i nadzornim inženjerima rješavamo iz dana u dan sve konstruktivne detalje na koji način će se rješavati. Radovi traju otprilike mjesec dana, rok za izvođenje radova je 18 mjeseci, što bi bilo negdje u proljeće 2024. završeno. Sredstva su dodijeljena u sklopu javnog poziva za financiranje troškova saniranja šteta i obnovu zgrada javne namjene oštećenih potresom na području Zagrebačke županije, koji je raspisan u travnju ove godine, a na koji su zaprimljene 62 prijave, a odobrena sredstva u vrijednosti nešto više od 50,5 milijuna kuna. Prije svega je zahvaljujem Zagrebačke županije da je u okviru decentraliziranih sredstava za obnovu od potresa kroz natječaj koji je proveden, dakle i u sklopu same javne nabave i dodijeljena sredstva, ali evo danas smo došli u situaciju da vidimo već radove na našem pučkom otvorenom učilištu. Nismo sretni da je potres dobrim dijelom devastirao zgradu, ali jasno danas izražavam zadovoljstvo da ćemo ju kompletno obnoviti kako izvana, ali tako iznutra, jasno vlastnim sredstvima interijer. Mene veseli, a vidimo da ima i određenih zahtjeva tehnički koji nisu bili predviđeni kod samog projektiranja, što je logično da se radi o staroj zgradi i bez dovoljne projektne dokumentacije. Mene osobno veseli da su se radovi zahuktali i veseli me što vjerujem u onom roku od 18 mjeseci ćemo imati, dakle, novi funkcionalni objekat, ja bih rekao kroz ovu našu povijest pučkog učilišta, što ovaj grad i zavrjeđuje. Dakle, bilo je pitanje da li zgradu rušiti ili ne rušiti. Jasno je, zgrada ima žutu naljepnicu, to je dakle kompletno nova obnova. Ne sumnjam da će ona zasjati u novom sjaju kao da je nova, a veseli me da ćemo ovdje u starom dijelu centra grada imati u nepunom vremenu dvije godine kompletno obnovljen objekat koji vjerujem da će s obnovom sama zgrade suda i gruntovne za koje očekujemo da će isto uskoro krenuti, biti jedan bitni novi pomak kako bi naš grad izgledao još ljepše i još bolje. Prve procjene štete od potresa za Zagrebačku županiju iznosile su 1,2 milijarde kuna, a čak polovica tog iznosa odnosila se upravo na Zaprešić. U stambene objekte stradalo je niz javnih zgrada poput suda i pučkog otvorenog učilišta.